Program uživo, poštovani gledalci, ne znam kako se to desilo, ali većina mladih ljudi, pa i ovih malo starijih, i oni nekada veseli, su izgubili energiju. Nekako smo svi potonuli, malo je životni priča i pita se narod i mi se pitamo šta je to život. Želimo selam i dobroveče jednoj posebnoj gošći kojoj je danas rođendan, puni 92 godine. Ona se zove Hadži Nimet-hanuma Jahić. Jeste. Kako ste, mislim, je dobro? Elhamdulillah. I kako je to kad čovjek slavi 92. rođendan? Ne znam. Ja se ne bi zamijelila za nikoga. Elhamdulillah. Moje zdravlje, čujem, vidim, hodam. Samo sam muhtač Allahom, nisam nikom drugom. Što bi ja volio da doživim 92 godine? Ako Bog da, dočekat ću. A imam neki recept? Klanjanje, bešvakat, abdest. Allah neke uzate, meleki su sa mnom, ništa više. To je to. Ne. Nisam muhtač ni sinovima, ni šćerkama, ni unucima, a samo Allahu. Njem pada. Kad mi je muka, njemu tražim. Suze pustim, ja rabi, ti pomozi. Poštovani gledalci, Hadži Nimet-hanuma je čitava jedna nevjerovatna priča. Njen život je prosto nevjerovatan. Vi ste kćerka jednog paše. Da. Kako se zvao paša i po čemu je paša bio poznat? Moj otac Lahmet-elije, on je Prizrenac. Od Hadži Ahmeta, sin. Jedna familija u Prizrenu koja je čuvena. I bili su prvi. I moj otac Lahmet-elije, koji je u Topkapi, u Stambolu, završio akademiju. 12 godina bio tamo. Vojnu akademiju završio Topkapi. To je Sultanova škola. Jeste, Lahmet-elije, koji je bio Abdülhamid Paše, Sultana Paša, službovo je tamo. A 500 godina su bili Turci, pa se je svugdje bacalo. Znači, vaš otac je bio general Paša Sultana Abdülhamida. Bio je gdje je završio sudije u Stambolu. I onda se bacalo, eto, tako da je došao i na Metelku. A slučajno, Allahovo određenje da mi je majka iz Pljevalja i da se tu oženio. Ja sam vama pokazala sliku. Vidjeli ste, slike, to je dokumenat da vidite možda ono što kažu priča, a nego to je tačno. Razgovaramo sa kćerkom Sultanovog paše. To ono Sultan Suleman što gledaju tamo one serije i to, ovo je realno iz te serije, iz tog vremena. I tako. Vi ste u stvari i Turkinja. Ja sam iz Prizrena. Jedna familija, rekla sam prva. Inače, vrlo bogati bili ljudi. Veliko imanje smo imali. 3000 dunoma zbiljem je Srbija uzela. Ja sam pionir kralja. Meni je drago da sam rođena za kraljem. Nemate ništa protiv kralja, niste nikada imali. Ne, Bože sačuvaj. Uzeo nam zemlju, ali smo slobodu. Mogu se vidjeti tamo, moj amđa bio muftija, Nusret Efendija. Sve su hođe čalme nosili, a nije šala. Bila je pod kraljem sloboda. Kako da ne? Vjerujem. Da vam nešto kažem, vjera garantirana. Medrese radili, u gimnaziji smo imali vjeronauku, u osnovnoj školi. To je tolika sloboda bila, pa kad vidite prije jednog alima u čalmi 3 metra, selam mu dadnete. A sad ove hođe ništa o farmerkama, ne znam je li hođa ili je futbaler, nema čispeta. Jesu, ali. Znači, bila je sloboda pod kraljem na Kosovu. To Milošević nije znao da je kralj se tako postavlja. Znači, vi ste Turkinja, rođeni ste na Kosovu u Prizrenu, a udati ste u Bosni i Hercegovini u Sarajevu. Nije, nego moj rahmetli kadija je Tuzlak. Vaš suprug je bio kadija? Ne, rođen Tuzlak, Jahići su i Tuzlak. Jeste, a on je bio kadija? I on je, završio je u Sarajevu sudačku školu. Dobro. 3 godine je tada čekao službu, a sad se svijet buni, nema posla. Kad je bilo fakulteta, a sad malo fakultet. Znači taj svijet, subhanallah. Tada je on čekao. I prvo mu je službovanje bilo Priština. Iz Prištine prebase ga u Prizren za sudbina Allahova da se I on došao u prizren i kad je došao u prizren bilo mu je 25 godina. A vama? Kaže, a meni 14,5. Kaže, moj mamiđi, ja bi se ženio. Kaže, možeš da ženiš se, ali nema viđenja. Kako? Neviđeno. Ne. Čorava sakata, kaže, učiš li ti amentu bila? Kaže, kako da ne? Kaže, amentu bila će se i vjenčati. Na neviđeno vas je oženio. Na neviđeno. Slušajte, Nimet-hanuma, on se na neviđeno mnogo bolje oženio nego mnogi na više puta viđeno. Bilo kod vas 100 put se vidi, pa opet se razvede na mjesec dana. Ja. I tako da je... To je možda od velikog gledanja, ne treba to mnogo... Ne. Tako tu noć kad mi je duvak podigao, ugledala sam njega, on me, ali to divno, ko Tahir i Zuhra. To se ne može opisati s kakim sam jednom alimom živjela. Znači, bio je vašom ljepotom, ipak oduševljen. Vidjeli ste mu sliku sad. Jesam, lijep čovjek, kad je ja. Recite mi, koliko imate djece, koliko unučadi, koliko pravo unučadi i pretpostavljam imali čukun unučadi? Živjela sam sa Bečefinijom 44 godine, 17 dana i 3 sata. Jedan brak neopisljiv. S jednim alimom, meni je grehota spomenut ga sjedeći. Toliko časti prema svojoj ženi. Vidite, mlade Hanume, kako se govori o muževima. Ali muževi moraju da to zasluže, da se tako govori o njima. Prostite, molim vas, to se vraćalo, šta sam činila, to se vraća. Ne može da nas žena kaže čovjeku, šta znaš, lažeš, a Bože začuvaj, ne dome Allah. Kada je sluga, ne može tako. Koliko ste imali djece? Ja imam 4 djece, 2 sina, 2 šćerke. 9 unučati, 20 praunučati i 3 prapraunuče. Kada imate prapraunuče, kako se zove to? Ima li to neki termin, bijela pčela? Kako se to zove? Bijele pčele. Je tako, bijele pčele? Da. Ja sam dočekala. Ja sam rodila... Unučat, praunučat i prapraunučat. Jeste. Nimet-hanuma, ovo me strašno zanima. Sigurno svakoga zanima. Imate 92 godine. Prođe li život brzo? Koliko traje život? Za mene, kad pitate, na jedna vrata unišla, na drugo izišla. Alhamdulillah da mi je memorija tačna. Još živa, pa mogu da opišem svoje. Jedan divan, 24 države sam prošla sa mojim kadijom. 8 puta sam bila na hađu. 7 puta hađije, 1 put na umru. Imam 8 hađija od moje djece koje su. I praunuče mi je hađija od 17 godina, koji je zaslužio novac, ne ovaj svijet sad mijenja kod berbe novac da je halal, gluho bilo. Kakav halal, po Bogu se berbo očistio, a ovaj moj unuk fizikom, matematikom, instruktor dava od 17 godina na hađu. 4 doktora imate u porodici. 4. 4 potomka imate doktora. Sin, unuk, ja kao Bog da i 2 sad unuka, koji, jer imam 4 unuka, 5 unuke. I sve su školovane, elhamdulillah, sve su... Samo ste me sad malo prepali, znači, nakon 92 godine života kažete da je život kao da ste ušli na jedna vrata, a izlazite na druga vrata. Tačno. Pa brzo to. To brzo, ali meni je bilo udobno, divan život. Imala vas da sluškinju Hanu. Dobro je da je to lijepo, da je dobar život, ali brzo, to me zabrinjava. Da vam nešto kažem brzo. Kod mene kad se udala, ja sam bila pokrivena u zaru. Nije me niko vidio, bila sam karanfil za mog efendiju, ali da me svijet vidi. Ali je Tito me otkrio, 46. Do 46. bile su šerijatske sudije. 46. su ukinute. I tada su me otkrili. I toliko sam imala peripetija što sam u nas na Kosovu oblače crne zarove. Kaže, jel to ti žališ, drugarica Jahić, što si skinula peču? Rekao, kod nas je uniforma, ne oko u Bosni. U vas ko čaršafi, bijeli vaši zarovi. A kod nas je crno, tako mi je običaj. Za mene je bilo jedan smrt tada. Skidanje peče. Ali... Nimet-hanuma, pitam vas prvo o brzini života, o prolaznosti, a druga je stvar, šta je život? Pa ja redom, to se može dva puta tumačiti, u nekoga je džehennem, u nekoga je džennet. Ja sam bila u džennetu. I molim Allaha da ako Bog da i moje vladi idu sa stopama, moje ako Bog da, zadovoljna sam, da Bog da Allah da bude od njiha zadovoljan. Moja praunuk od 5 godina posti. A šta čovjek treba da uradi da bi od svog života napravio dženet, a šta ne treba da radi da od svog života ne bi napravio džehennem? Allaha opusti, nemojte. Je tako? Ma, nemaš. A koliko može čovjek da utiče na to? Okrenete se od Boga, tražiš od mene, ma nemoj po Bogu, šta ti ja mogu dati? Padni na seždu, otvori svoje srce, pusti suzu. Ko nas je stvorio? Gospodar. Ne moramo prst podignuti bez njega. Legnem živo ujutru, ustanem, ne mogu ruke. A? Šta bi? Stakvirullah. Pa zdravo sam legla. On zna. Znači okretanje Bogu. Allah želeš. Samo sežda. A pogledajte, vidite kako je ovo vrijeme u kojem ljudi prave prijateljstva zbog interesa. Mole se ljudima, ne Bogu. Traže interes... Gospodine Hadžifejzovs, ja vas jako cijenim. Poštujem vas kao jednog novinara i kao jednog spikera koji stvarno svaka čast. Imate tako divne riječi, pa i humora. Mm-hmm. Kad je kod mene 7:30, ja ne dam niko šuta. Ako ćete govoriti, tamo hajte. Hoću da slušam. Od Elifa do Beta ne dišem. Da vam Bog Đelešanu da zdravlje, ako Bog da. Amin, vama sve najljepše. Da vam dušmani budu pod nogama. Ali na puno drvo baca se kamen. Nemojte misliti da nemate. Imate bogami koji svak. Bacaju. Ali neka Allah uz vas. Nemojte se bojati. Mislim da su ove mlade dame koje gledaju CD to čule šta govorite. Ako Bog da, moja dova će biti Kabul. Amin. Da vas Bog Đelešanu sačuva. Ja sam zbog vas ovu kravatu večeras. Ona je, ono musla, kako se kaže, kao starinske mustre, Kašmira, je li tako? Nekako mi onako malo je i posjeća i na to doba. Moja majka, tako sam zvao Nanu jednu, a druga je Nana. Nanu i majku, njih se sjećam po ovom dizajnu. Da vam nekako nešto kažem, to je orijentalno, starinsko, nema više tih vuna, Kašmira tih. Allah, mogle se kroz prsten provuča vuna. No, nosile su ovo, kako se zvalo, na kat? Kat, pa evo. Na kat su nosilo od ovoga. Jeste mi je. Ali hoću da vam kažem da je stvarno život trnovit. Ali sve treba insan da preverali samo sa Allahom. Šta znači to što kod vas, kada dođe u Sarajevo, dolazi turski predsjednik Erdoğan? Šta znači to da kada vi idete u Tursku, a bili ste prije, čini se, kada su bili izbori prije mjesec dana, išli ste tamo, čak su vas tamo i helikopterom vozili na Čanakale, na Dardanele i to. Kakva je to veza između vas? Da vam nešto kažem, ja kod Erdoana i Lahmet-elije Erbakana imam babinu vezu. Jer oni znajući da sam Pašina šćerka, kad vidu odlikovanje mog oca, oni su vidjeli sve slike. Tako da je veličanstveno, a ja govorim ono starinsko-turski, ne moderno. Rahmet Ali Izetbegovića Hanuma donijela mi pismo, kaže kadince na turskome. Ne znam si ne moderno, orijentalno znam. Velika je razlika između staroturskog i ovoga. Kako da ne. Ja više znam ti staroturski riječi nego ovi moderni. Onda kad razgovaram s Turcima, zaključujem da oni u stvari ne znaju turski. Ali da vam nešto kažem, oni je jako interesan, oni begenišu moju tursku. Aman hađane, tvoje riječi begenišu i prema tome da vam nešto kažem da je Erdoğan stvarno, a sa muževe strane imam veliku čast od hođa. Ko što sam vam rekla, imam udruženje žena ljubitelji. Boga mi rekao mene, ko da sam na reklami, kadinca je s nama, izlazu hođe pa me vrlo mrsko, gledali me na televiziju. Ne ide prema džami, ide prema meni, subhanallah, ne znam, obaram oči. Kaže, jesi ti kadinca? Jesam. Svaka ti čast na televiziji kad smo te vidjeli, elhamdulillah da imamo takvu sestru koja nas je tako lijepo kazivala ders. Ako ste begenisali, hvala vam. Ako niste, opet hvala. Kako se osjećate unutra? Kako čovjek, osoba Hanuma koja zna, svjesna je toga da je supruga kadije, čak bi mogla simbolično figurativno posljednje kadije, i koja je čerka također simbolično posljednjeg paše. Kako čovjek... Kako ništa? Ništa. Tako sitno. Tako jednostavno, to je islam, dušo moja. Nema oho, danas ovi mlade hođe oholi po Bogu, svi znate i ne poznajete vela havla, vela kuvet. Kako moraš? Čovjek, dakle, ne smije biti ohol, niti gord, ako zna da je i sa takvim porijeklom. Nije si ne islamsko to. Trebaš da budneš blag, mehak. Ako te može to da nešto povuče, a nema, ja nemam para da dadnem, elhamdulillah, dobar. Evo, ovo moje društvo rekne, Allahu dželešanu što si među nama, stvarno, oni će svi potvrditi. Te god dođem, otvorena su mi vrata. Da Bog da, ako Bog da, i dženecka da mi budno otvorena. Ako Bog da. Koliko se mi razumijemo iz ovozemaljske perspektive... Pa dok sam živa rabilalim, da ne molim gospodara da ne budem muftašnikom i samo njemu. Da me sačuva duga loga, teška bola. Postoji li neka lekcija, kako bi rekao, mladim ljudima u našoj zemlji, kako bi rekao, čuli smo to kako bi to trebalo islamski, tako, može i kršćanski da se moli Bogu, ali neka životna uputa mladim ljudima, bez obzira koje su vjere, bez obzira da li vjeruju, ne vjeruju, kako vjeruju, kako da se ponašaju u životu, šta da rade, da vam nešto kažem, gospodine Hadžiosmanoviću, Bog je jedan sin, i srpski, i katolički, i muslimanski, ne treba tu ništa. Ali ne mogu ovi kršćani beš vakata. Ali da vam nešto, oni se krste, oni vaju, oni Isa alaih selam, mi ga priznajemo, i Musa alaih selam, a Resul, ali mi smo imet Resulu Blahov. Ali blagost, ko Resulullah, imamo mi sliku, imamo učitelja, ne treba na drugu stranu, vrate. Imamo uput od Resulu Blaha, ali mi smo skrenuli, sine, danas niko nikog ne voli. Ne voli se. Danas niko nikom ne ide. Na telefonu, baš sam sagosu na telefonu, Bajramu Bajračola, na telefonu rođena, vrlo, ako ti ko dođe, ima hadisi šerif, kad ti dođe musafir, donese ti 10 nafaka, jedno pojede, 9 ostave, a mi danas gledamo ovo. Ko je musafir? Hajmo na Bašašiju da pojedemo pitu pod sačom, plaho je fina, samo da ne budeš u kući, da je ne uvedeš. To je žalostno. Ko će da slučaj pitu danas? Ja reknem mom džematu, prije su bili oni jastuci, slamnati, a sad namješta i francuska, i engleska, nikad ne ulaze. Našli smo i onu plastiku, ubijamo muhu, da ne uniđe ni muha u kuću, a kamoli insan, ne. Ljubav je Allah digao od nas, vjerujte mi. Vidite šta se dešava, brat brata ubija. I Bajram ne prestaje iz rat. La ilaha illallah. A to su ljudi krivi? Da vam nešto kažem. Bog nikada neće promijeniti sudbine jednog naroda dok taj narod sam se promijeni. Znaš šta kažemo mi Turci? Prema ptici rep. Kakvi smo, tako nam Allah da. Nemojte tražiti drugu definiciju. Prema ptici? Rep. Svaka da ima mali rep ne bi mogla da lepoš, i vrabac da ima velik rep. Allah zna kome je dao šta. I prema tome mi smo to zaslužili. I poplave. I poplave smo zaslužili. Ma kako? Pa ne volimo nikoga, Boga. A jesmo li ovakvu vlast zaslužili? Da vam nešto kažem, pa danas borci kad vidim iz kante, vadi nešto, pa ja bi plakala. Vjerujte li, uz Ramazan kad sam bila za sofrom, počnu mi suze, Palestinci nemaju šta da jede, a mene Allah dao za sofrom zjedim. Kako da mi ide niz grlo? Zar more musliman da jede, a da komšija ti nema? Makar bio druga vjera. I zato nam je rečeno, kurban kolješ podaj, katoliku Srbinu, ne pravi razliku. Allah nas je stvorio. Kako ste ovaj Bajram dočekali? Kako je bilo? Elhamdulillah. Se skupili svi, jesu? Da vam nešto kažem, ja idem njima, meni nek ne dolaze. Ne mogu, Boga, ne imam stakata. 23 pravunučar gluho bilo, pa podigli mi kuću. Ja ću njima i to na livadi da im skupim. Ja. I da im pjevam i da učim i sve, ali... A sami živite? U kući. Sami živite? Imam Allaha i meleke, ne treba mi niko. Ali nema ljudi, sami živite? Oni svoju kuću, ja imam Boga i meleke, elhamdulillah, lijepo. I sami sebi sve to... Sve. Nema. Jeste li danas obilježavali rođendan ili niste? Samo 92? Nemam ja rođendana nešto. U mene je Kur'an. Ja djeci nisam praktikovala nikad. Rođendan nije naš. Nego samo ajetul Kursiju proučim. Ja Rabbi, molim Allaha da budete u dini islamu, da vas Allah sačuva. Belaja, taksirata, da ne budete nikom muhtač. To je meni dova za rođendan mojim unučicama, ništa više. Nimet-hanuma, da li zapivate ponekad? Čuo sam da vaši potomci govore da lijepo pjevate, da ste lijepo pjevali. Molim? Zapjevate li? Kako da ne, i na turskom i na albanskom. Kako da ne pjevam, Allah mi dao sve, učim. Šta zapjevate? Sve. Djeca mi znaju. Ovaj moj doktor Munir, on zna turski i moja mu bera. Jer je moja majka vodila njiha u Prizren svake godine. I Mazhar zna nešto i Mevnuna, ali... Zna Mazhar. Kako zna? Kada ga sljedeći put sretnem, reći mu odmah, ajmo pjevaj. Jes, moj Mazhar jedan se veli. Elhamdulillah, i sin mu Faruk završio fakultet i on je s muzikom, s babom, elhamdulillah. Plaho lijepo. Je li to neprijatno da traži možda neki stih, neke albanske pjesme? Eto, turske znamo, a i bosanske znamo, ali albansku, ne znam kada nam je neko albansku, barem neki stih. Da vam nešto kažem, krasne su pjesme albanske, kako da. Ima li neki stih nešto, neka pjesma? Koja ima? Da plačete, pa i turske divne pjesme. Turske sam isplakao i bosanske, ali albansku... Albanske čudo da ne, pa zašto da ne? Koja je albansku, znate li? Pa imate, da ti nešto kažem, jako žalosna pjesma koja kaže... Pokupili se svatovi, mlada dolazi, a ubili sina, mlada ostala. Vrlo žalovita, ali eto, ako Bog da drugi put. To je baš žalosno. Ali divne su pjesme. Sad kad sam bila u Ulsinu, tamo su Albanci. Toliko su me dočekali, da sam i majka. Imali smo jednog gospodina iz Tutina koji nam je bio gazda. Jedan gospodin, Rifat, doktor ekonomskih nauka, Hadžince, oduševili se. Hvala. Ja ne plaćam nikome ništa. Samo jedna lijepa riječ. To je od mene, ako mogu. Po ocu je Pašenica, po suprugu je Kadinica, po svom dijelu je Hadžinica. Pa nema više niko nema takve titule. A vi sve tri imate. I Hanuma. I nema, ja sam zadnja Kadinca. Allah rahmetili, moj Kadija je zadnji bio. Inače nema... fakulteta šerijata. Ja savršavaju naše alime, ali ne šerijatsko. Nije to više. Ja kad govorim, pošto sam bila učenica mog efendije 44 godine. Bogu savjetima da kažem. On mi je bio učitelj životni. Znakim čovjekom živjeti. Ovo je baš bila lijepa priča. Samo ste me zabrinuli s tom brzinom života. Ako 92 brzo prođu... Znaš šta kažu Turci? Bu dünya yalandır, burada kalınmaz. Yürü dünya, yürü burada alınmaz. Znate li, ovaj dunjaluk laži. Ovdje ne ostaje se. Idi ti, idi, ali vraća se. Zadnja stanica 2 metra bez geometra. Čekate. Zadnja stanica 2 metra bez geometra. Ne mjere. Moj rahmetli kad je u Kanu umro, bili smo na putu. 50 hađija, on je svaki dan derskazivao. Kanu, ustado smo, doručkova smo, kaže, Nimet, ostavi još malo ovo mlijeko, ode da uzme abdest, siđen iz basamke, naruči kahu. Nema me, efendije, subhanallah, nema. Druga hađinca kaže, nemoj dole, plaho, duboki basamci, kaže, pao jedan čovjek. Kad sam pogledala, moj rahmetli kadija leži kod da su ga meleki zastrli, pa ga povalili. Desna mu je noga obučena, čarapa, lijeva nije uzeo abdes, mokra je još noga i čelo. Tako dan Tesli, bio mi je Sikiroć voža puta. Umro je uzimajući abdes. A zar je umro? Sikir? Ne, nego vaš kadija. U Kanu je preselio na abdes. Uzimajući abdes. Tako da smo obišli 9 država, Alžir, Maroko, Tunis, sve smo i došli smo u Kanc, još Italija ostaje. Tako je Mazhar i Faruk rahmetli. Mazhar došao pa je uzeo nas u bak, jer su ga dovukli. Ali eto, to je simbolično, da čovjek umre uzimajući abdest. Ako Bog da šehidija. Hadži Nimet-hanuma, hvala vam lijepa. Iako to nije to adet, hoću ja to da vam Bog na rođendan da vam Bog podari još zdravlja, života i da budemo radosni što vas imamo. Što duže. Hvala vam najljepša, počastili ste me. Bolje je društvo kada imamo u tom društvu takvog insana. 4 puta sam bila, kažem, u Hayatu, bila sam i na TV Sarajevu, bila sam na hvala vam, da ste nešto vidjeli u mene, ako vam koristi što god, halal vam bilo. Ako ste počastili sebe sa zvanjem, da vas Allah sačasti, ako Bog da, sa čvrstim imanom vjerom, nemojte se, to je direkt da se držiš. Rekla sam 2 metra bez geometra, čeka. To je vrlo upozoravajuće. Kako da ne, majka sina kopa, ne ulazi. Sin majku kopa, ne ulazi, nego sam sa sobom. Evo što govorimo, imamo 2 pisara, Kirame i Kapidin, pišu. Ova dvojica. Dobit ćemo tefter. Onda ćemo dobiti knjigu oko vrata, pa ćemo da je čitamo. Ako Bog da vam Bog da zdravlje, hvala vam što ste me počastili, da budete zdravi živi. Hvala što ste došli. Poselam te vašu majku, ne znam, ali čestitam da ima ovakvog sina i vašoj Hanumi. Upoznala sam se glasa, ne znam je. I nju poselam te, kontaktirala sam s njome. Pa bolje je po glasu. Ako Bog daje to moje savjete, nek primaju, treba poštovati. Ne da se boji, ne. Ona nije rob. Ona je partner tvoj životni, rađa djecu. Po Bogu, treba respektovati jedno drugog. Ja kažem mojim unukama, brak mora sve ovako, ne more ovako. A boli. Hvala. Hvala i vama, da budete zdravi živi. Tako da je bolje od politike. Mislite predizborno doba, pa trebamo samo sa političarima, upravo suprotno. Predizborno doba treba sa ljudima.